Veliki pozdrav svima, evo jedan večernji video, kripto teme, kriptovalute, neke novosti, neke možda neće biti najnovije, trebalo su biti najnovije možda prije par sati, ali sam ja prespavao cijelo popodne, pa evo snimam na večer koliko je ovo, 8.30 je, e, imam neke super novosti za članove, odmah ih iz ovog videa e, idem snimati i taj video, tako da ako ste član kanala, slobodno malo kasnije zapratite najnovija videa i u tom dijelu kanala i naravno ovaj tjedan je počela isporuka Hvala lijepo svima koji su naručili knjige, krenula u cijeli svijet, znači kripto istraga, 47 ključnih koraka, 47 stavki, 47 jako važnih činjenica na koje treba obratiti pozornost kad radite kripto istrage, kad pretražujete ova bespuća kripto space kad tražite neki svoj x2, x3, x1000, nemam pojma koliko, vjerujem da će vam biti od koristi, tako da od srca želim se zahvaliti svima koji su naručili i svima koji će, koji će tek naručiti. Naravno, a koje su to teme uh, danas uh, što želim proći? By the way, Daniel Okić i David Perčić. Dečki, hvala vam lijepo, vi ste novi Gold članovi danas. Dva nova Gold člana u jedan dan. Čast mi je i zadovoljstvo znati da ste tu, da podržavate ovaj rad. A mi idemo malo da francuske. Što ima u francuskoj, osim velike konferencije, naravno, Circle je najavio da otvara ured u francuskoj. Da li je ovo strateški potez, da li je ovo slanje poruke Americi, da li je ovo, ovo, ono, vamo, tamo, svašta se može protumačiti. Međutim, činjenice se ne mogu o, otkloniti, a to je da Circle ulazi opako i ozbiljno u Europu. Kakva će biti budućnost za USDC, kakva će biti budućnost za stablecoine, kakva će biti budućnost sa regulatorima, što će se događati, niko ništa tu ne može točno znati. Međutim, činjenica je iz Amerike se šire, ulaze u Europu i za destinaciju od kuće kretati, odabrali su Francusku. Tako da ja ovo gledam pozitivno, iako pazite, to su igre velikih. Teško je to gledati kao neki mali ulagač, mali investitor, kao neko ko samo prati onako donekle taj kripto svijet, jer oni su svi veliki igrači, oni svi ratuju međusobno, oni će svi gaziti preko mrtvih da dođu do svojih ciljeva. Baš taj circle je prije koliko prije godinu dana svim službama cinkao, drukao, kako se to ovdje kaže na Balkanu, Binance optuživao, Binance da Binance nešto krivo radi. To su njihovi interni ratovi, veliki ratovi velikih igrača, tako da jednostavno to sve treba ispratiti, ali mi tu ne možemo ništa, ne možemo mi tu utjecati. Zato idemo malo do, do Japana, jedna od najvećih kompanija na Japanu, Fujitsu, meni kad nekog spomene ovaj Fujitsu, meni odmah u glavi samo ona je neki old school aparat ona je za, za slikanje uh, ono izrađivanje slika sa onim filmovima ako se sjećate na razvlačenje i to je to međutim Fujitsu je jedna od najvećih tehnoloških kompanija u Japanu Fujitsu je kompanija koja planira izbaciti E sad ne znam da li sam pobrkao godine ove ili iduće, ali mnoga kvantna računala, računala za koja kažu da će, da će vladati svijetom. Znači Fujitsu je ozbiljna kompanija i danas svijest koja je odjeknula po kriptomedijima, Fujitsu ide ozbiljno u priču sa Bitcoinom u kojem pravcu će ići, još nisam istražio duboko u dubinu, nisam sad dokopao se svih vijesti, međutim ovo će sigurno biti vijest ovih dana koji ćemo malo dublje razraditi i sigurno ću vam prenijeti o čemu se ovdje radi, ali čini mi se da je a, velika vijest. Moram vam pokazati jednu stvar, a, kad imate problem sa mjenjašnicama, kada im se želite obratiti, mnogi od vas ne mogu naći rješenje, ovim se ne jave, a, krivo se nešto iskomunicira, i tako dalje. Evo ja ću vam sad pokazati jednu, jednu rečenicu kako sam ja danas komunicirao i kako inače komuniciram kad se nekome obratite, ovo je jako važno. Ja sam njima napisao kao, hi there, onaj chat na bilo kojoj menjašnici i onda oni tebi odgovore uh, kao, bok jure, kako vam možemo pomoći? I prva rečenica koja nakon toga moja ide u glavu je sljedeća, samo da vam nema svjetla, znači, I wanna speak with human please. Kad ovako u bilo, koj, uh, na bilo kojoj mjenjačnici, bilo koji customer service, kad vi njima u chatu napišete želim razgovarati sa čovjekom, isti treba su umjetna inteligencija preusmjeri i kaže sending you to customer care agent i to je to. I ja sam dobio agenta i dalje sam s njim pričao sve živo što je mene zanimalo. Pa eto jedan tips, vjerujem da će vam, da će vam biti uh, od pomoći. Fear Grid Greed Index opet je u zelenom, velika doza optimizma se opet pojavila kad je u pitanju Bitcoin, a ono što je meni jako interesantno jučer je znači, Jack Maler koji je bio u udarnom terminu u Americi, znači cijela nacija je gledala i on je rekao doslovno mrtav, hladan, smije se čovjek, onako totalni chill, pitaju ga da li je zabrnu zbog svega što se događa, federalne rezerve, da li će se printati novac, propadaju banke, i tako dalje. Sukus svega, poruka, njegova poruka Americi, njegova poruka milionima gledatelja je bila mene ne brine ništa, ja imam Bitcoin, što znači i vas ne treba brinuti ništa, povucite svoje novce sa banke, prebacite to u Bitcoin i briga vas neka sve propadaju. Tako da je ovo je bilo jedno jako, jako dobro gostovanje. Isto tako Bitcoin Maxi, jedan poznati kanal, on tvrdi da mnogi oni ljudi koji su se rugali, sprdali, izrugivali s njim svo ovo vrijeme kad bi on spominjao Bitcoin, mnogi njegovi prijatelji koji imaju jako velike iznose novca, koji imaju kompanije, mikropoduzetnici i tako dalje, koji imaju onako 2-3 milijuna na računu, ne znaju što bi s njima, pa to drže u banci, neka lagana štednja i rugaju se njemu i njegovom Bitcoinu, da su sada svi redom počeli postavljati pitanja u strahu za svoj novac, zabrinuti za svoj novac, da su počeli postavljati pitanja, ajde ti nam objasni kako da mi to najbezbolnije, najlakše prebacimo u Bitcoin. Tako da ovo je dobro. Isto tako imamo podatak, uh, ukupan broj svih Bitcoin adresa koje su u profitu, pa makar nekoliko postotaka, ali su u profitu je dosegnuo 11 mjesečni all time high. Tako da je ovo isto jedna dobra vijest. Idemo mi dalje do Italije. Super vijest iz Italije dolazi. Binance je u Italiji povukao veliki potez. znači preko MR Pay su napravili suradnju na 5000 kioska ili trafika ili ne znam kako vi kažete, će se od sada moći kupovati gift card i to rješavati preko binance -a. Ovo je isto super. A British HODL postavlja jedno jako zanimljivo pitanje. Jako zanimljivo pitanje. Kaže, što ako mi nismo svjesni, što bi nam se moglo dogoditi? I sad kaže ovako, u ovom trenutku imamo pad bankarskog sustava, panika, strah u tom sektoru, mnogi razmišljaju gdje da presele svoj novac, da li će to biti nekretnina, da li će to biti zlato, da li će to biti bitcoin, gdje će, što će, u što će staviti novac i tako dalje. I on kaže u ovom trenutku je dostupno u dolarima samo 56 milijardi dolara bitcoina. 56 milijardi dolara bitcoina. A što ako potraže za tim bitcoinom bude neki 200 milijardi, na primjer? Da li mi možda malo previše u nekim svojim filmovima pa da nismo ni svjesni da bi nam se mogli dogoditi scenariji za koje mi nismo još ni spremni da bi se mogli događati. Doslovno ono što se rugamo, raketa i tedemon. A da bi sudjelovali u nagradnim igrama, prokomentirajte svakako ove teme, stavite like na video i nemojte zaboraviti, kripto istraga je u prodaji, dostavlja se u cijeli svijet. Biće mi čast i zadovoljstvo znati da je i na vašoj stalaži. Hvala vam najljepša na podršci i vidimo se u idućem videu.